znacima zato što ne birate, ne gledate, ne djelite. Ta krv je za ljude. Ne piše u deklaraciji za koga je. Za Hrvata, Srbina, Židova iz Aškelona, Arapina iz Gaze, sasvim sve jedno. Nekom će trebati. Zašto osobno? Zato što većinu odlikovanja, ali ne sva, mnoga, ne sva, uručujem osobno, a ako i gdje postoji razlog, onda postoji u nekoliko slučajeva. Vi ste jedan od tih, da svakome stisnem ruku i šaku i da mu se zahvalim u ime Hrvatske države, onoj mjeri u kojoj predstavljam. Još jednom, hvala vam od srca, živjeli i neću vam reći samo tako, nastavite vrijeme za druge. Hvala vam na ono što ste napravili do sada. Hvala. Gospodin Dejan Begić. Gospodin Dejan Begić. Gospodin Nikola Dobrić. Gospodin Leonid Manojlovski. U ime sviju nas koji dolazimo iz raznih krajeva Republike Hrvatske, simboliziramo njenu solidarnost i plemenitost, zahvaljujemo vam što ste izdvojili svoje vrijeme i uručili nam odlikovanja, učinivši nam time osobitu čast i zadovoljstvo. Republika Hrvatska jedna je od rijetkih zemalja koja se može pohvaliti dovoljnim količinama sigurne krvi, upravo zbog očuvanog kruga solidarnosti.